Dragi gledatelji, dobro vam večer. 18 je sati, ja sam Domagoj Novokmet, a ovo je Dnevnik N1. Kombi pun migranata noćas je bježeći od policije sletio u rijeku Kupu pokraj mjesta Slatina Pokupska. Jedna je žena poginula, vozač je pobjegao, uživo smo na mjestu događaja. Evo i ostalih događaja koji su obilježili dan. Ministarstvo vanjskih poslova reagiralo na izjave srpskog predsjednika Vučića, kojem je pokušao opravdati oružanu pobunu 91. Oružani sukob je posljedica Miloševićeve velikosrpske politike, poručuju iz ministarstva. Predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović o blokadi pravomoćne presude protiv Josipa Makenića tvrdi: nismo znali da smo zaustavili ovrhu nad premijerovim bratićem, a obustava ne prejudicira konačnu odluku. Čelnici G7 danas raspravljali o Iranu, Brexitu i Rusiji. Uživo iz Bjerica izvještava Ivana Dragičević. Najbolji hrvatski boksač Filip Hrgović noćas u Meksiku ostvario 9. profesionalnu pobjedu i to tehničkim nokautom. Tragično je noćas završila policijska potjera za kombijem koji je krijumčario migrante. Jedna je žena poginula, za krijumčarem se još uvijek traga. Detalje zna naša Ivana Kopčić koja nas čeka u Slatini Pokupskoj. Ivana. Tako je, noćas oko 3 sata ovdje u Slatini Pokupskoj odvila se prava akcija koja je nažalost rezultirala stravičnom tragedijom. Naime, oko 3 sata vozač kombija nacionalnih registarskih oznaka Njemačke je vozio se ovdje prema Gliniju na glavnoj cesti, no međutim policija ga je pokušala zaustaviti. Oni su mu zvučno signalizirali da stane, palili su svjetla, bljeskali mu i tražili da stane, no to se vozač oglušio. On je nastavio voziti dalje kada je vidio da nema izlaza. Skrenuo je na ovu sporednu cesticu koju upravo možete vidjeti iza svojih, na svojim ekranima. Iza mojih leđa on se vozio ovuda po ovoj maloj uskoj cesti i pokušao nastaviti dalje putovati. Međutim, ono što se ovdje događa je situacija je sljedeća. Naime, cesta ovdje završava, kao što možete vidjeti, ovo je jedan maleni, uski, šodreni put koji ovdje staje i nakon toga nastavlja se rijeka Kupa. Upravo možete vidjeti i tragove kočenja ovog kombija, a nakon što je on sletio u vodu, vozač je pobjegao van i uputio se u ovo šumsko područje iza koje je zapravo minski sumnjivo područje. Ovdje potencijalno još uvijek postoji opasnost od mina i ne zna se zapravo u kojem smjeru je on sada pobjegao. Još uvijek traje potraga za njim. Ono što za sada znamo je da je on srpske nacionalnosti, da je vozio kombi u kojem je bilo 11 migranata. Prema neslužbenim informacijama saznajem da su to migranti iz Afganistana. Jedna žena je preminula, a 10 ih je zapravo smješteno u zatvor, odnosno u policijsku upravu Sisačko-moslavačke županije, ali i u bolnicu. Naime, prema neslužbenim informacijama, 4 djece zajedno sa svojim ocem smješteni su u bolnicu u Glini i onda još uvijek borave, iako je s njima sve u redu, oni su u dobrom zdravstvenom stanju, ali moraju još uvijek neko vrijeme ostati ondje na promatranju, dok su drugi migranti u policijskoj upravi kako bi se zapravo provelo ispitivanje na njima da se vidi što oni znaju. Prema onome što doznajem, zapravo jako je teško se sporazumjeti s njima, ne govore engleski, ne govore ni jedan strani jezik, pa je prevoditelj morao doći iz Zagreba kako bi mogao olakšati komunikaciju između policijskih službenika i između migranata koji su se nalazili u ovom kombiju. Samo 50 metara od ovog mjesta na kojem ja stojim nalaze se prve kuće, odnosno vikendice, i sada trenutno još uvijek mnogi ljudi ondje borave, pa smo mi danas iskoristili priliku i s nekima od njih razgovarali. Neki su u to doba u 3 sata u noći bili budni i čuli i vidjeli što se zapravo dogodilo, pa u nastavku poslušajmo što su nam oni rekli. Posle 3 sata prvo i jedno vozilo, i to je čak ono i pod rotirkama išlo, dosta brzo prošlo, nakon toga drugo vozilo, treće vozilo, rekao šta je sad, više nismo ni brojali, 5, 6, 7 vozila je sigurno prošlo. Neka tutnjava ono, e sad, to je sve što sam taj trenutak vidio. E, a onda kasnije počelo opet, pred jutro i policija ovako i helikopter, već su nam prije naglasili da migranti ovuda prolaze i da osiguravate si objekte, zaključavate ako imate rešetke, tako da stavljate. Ujutro odmah rekli su da je bilo ovoga, da se traži odbjegla osoba i da ga traže, da se ne bojimo, da nema potrebe se bojati, ali da oni imaju svoju akciju da ga nađu. Minska polja su sve ovdje iznad kuća gore, to još uvijek nije razminirano, jedan dio manji je, no međutim to se još čeka razminiravanje. Tako da iznad svih kuća, nekih 70 do 100 metara iznad kuća, sve minirano još uvijek.
Ivana, što si uspjela saznati u policiji, što će se događati sa migrantima nakon današnjeg dana? Da, iz policije poprilično šturo priopćenje u kojem navode kako je očevid završio, iako moram reći kako još uvijek ovdje na ovom području ima popriličan broj policajaca koji dalje osiguravaju ovaj teren. Nekakve bolje, veće pretrage traju na širem području Gline, oko Kupe, oko Slatine, Pokupske, još uvijek traže vozača kombija, no za sada nema informacija da je on pronađen. Prema neslužbenim informacijama njegovi dokumenti ostali su u kombiju i na taj način su uspjeli doznati o kome se zapravo radi, ali te informacije i dalje drže u tajnosti. Što se tiče migranata, oni su ostali zaključani u tom kombiju i nisu mogli izaći van. Vozač je jednostavno pobjegao i netragom nestao. I gubimo se svaki trag, policija još uvijek traga za njim. Gledamo, naravno, pratimo i dalje što će se događati. Upravo su ovim trenucima stigli i ovdje još neki policijski službenici. Ima ovdje nekoliko kombija i marica i dalje tragaju, ali poprilično šturi i zapravo bez nekakvih većih informacija i dalje. Uspjeli smo u Glini razgovarati s načelnikom policije, pa poslušajmo što nam je on rekao. Na glinskom području u mjestu Slatina Pokupska policijski službenici su tijekom pojačanog nadzora sprječavanja nezakonitih migracija uočili sumnjivo kombi vozilo njemačkih nacionalnih oznaka koje se na njihove zvučne i svjetlosne signalizaciju nije htjelo zaustaviti, nakon čega je ubrzalo vožnju i tom prilikom je sletilo u rijeku Kupu. Tom prilikom vozač je iskočio iz kombi vozila i pobjegao u minsko područje. U tom trenutku policijski službenici koji su se nalazili na mjestu događaja pružili su pomoć, odnosno išli su spašavati osobe koje su se nalazile u kombi vozilu. Radilo se o 11 migranata. Nažalost, jedna ženska osoba je nakon pružene liječničke pomoći na mjestu događaja i preminula. Kao što sam već navela, djeca koja su bila u tom kombiju nalaze se u bolnici u Glini, ondje će ostati još neko vrijeme, a službeno policijsko ispitivanje preostalih migranata trebalo bi početi svakoga trenutka. Oni neće tako brzo biti pušteni iz policijske uprave Sisačko-Moslavačke, ondje će se satima odvijati ispitivanje jednog po jednog, a nakon toga naravno treba odlučiti gdje dalje s njima, što će se događati, a naravno treba saznati i više informacija o samom vozaču kombija, treba vidjeti gdje je on, gdje se nalazi, koji su bili njegovi motivi, zašto je to napravio, zašto je pobjegao iz tog kombija, gdje se nalazi i sve ostale informacije koje nas vjerojatno sve zanimaju, ali vjerujem da ćemo u narednim satima ili danima saznati više od policijske uprave, ali iz nekih drugih izvora da vidimo što se zapravo tu događalo. Hvala ti, Ivana, za sada. Ivana Kopčić javila se uživo iz Slatine Pokupske. Najprije su još uvijek neotkriveni nasilnici u okolici Knina pretukli nevine ljude, uključujući jednog 17-godišnjaka. Zatim je Milorad Pupovac reagirao vrlo burno, a premijer Plenković nastoja uvjeriti javnost da je riječ o izoliranom incidentu. Uključio se i Aleksandar Vučić, koji je danas, nakon izjave o razumijevanju za one koji su krenuli oružanu pobunu protiv Hrvatske, dobio odgovor našeg ministarstva vanjskih poslova. Priču već danima prati Elvir Mešanović. Velikosrpska agresija, pojam koji je još jednom posvađao Hrvatsku i Srbiju, Aleksandar Vučić svojom izjavom šokirao je hrvatski državni vrh. Ako vi uživate u tim rečima, ako vjerujete u to, to je sve što imam da kažem. Mi ćemo da gledamo da sve što možemo pomognemo našem narodu, ali sada je razumljivo zašto je najveći dio njih se pobunio protiv takvog režima još pre 30 godina i sada je jasno zašto mnogi od tih ljudi se danas nalaze ovdje u Srbiji. Nije trebalo dugo čekati na reakciju. Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova proziva Srbiju za manipulaciju činjenicama. Ministarstvo vanjskih poslova ocjenjuje krajnje neprihvatljivom izjavu Aleksandra Vučića, kojem opravdava oružanu pobunu protiv hrvatskih vlasti s ciljem rušenja ustavno-pravnog poretka početkom 1990-ih. Hrvatska odbacuje ovakav pokušaj relativizacije srbijanske odgovornosti za izazivanje oružanog sukoba i agresije na hrvatsko državno područje, koji su rezultat velikosrpske politike Slobodana Miloševića. Upravo pretenzije na miješanje u unutarnje stvari susjedne zemlje čine temeljnu razliku između hrvatske i srbijanske politike koja nije od jučer.
No Aleksandar Vučić tu nestaje, nego udara još jače. Ja sam fasciniran potrebom hrvatskih zvaničnika da 5 milijuna puta ponavljaju iste floskule o velikosrpskoj agresiji. Čutao sam čak i posljednjih dana i ništa ne govorim. Ništa ih ne razumem. Ništa ih ne razumem jer kada bismo govorili o žrtvama međusobnim, to je bukvalno neuporedivo. Uljena vatru nadoljeva i Milorad Pupovac svojim izjavama za regionalne medije. Ta vrsta povijesnog revizionizma u kojem se u evropskom kontekstu želi rehabilitirati ustaštvo, a optužiti sve druge, to jest Srbe i ostale, to doprinosi tome da Hrvatska postaje faktor nestabilnosti na prostorima bivše Jugoslavije. Pupovčeva ranija izjava o velikohrvatskoj agresivnosti naljutila je Ružu Tomašić, koja ga uspoređuje s Raškovićem, Babićem i Martićem, a ima poruku iz Aleksandra Vučića. Veliku Srbiju i Vučić želi dan danas, promijenio se nije nikako od kako je bio potrčkao od Šešelja i to je to i tako ga treba smatrati. Njegove izjave jednostavno ne šutiti, ne prešutiti, nego mu jednostavno odgovoriti kad ne bude više četnik neka dođe, neka sjedne za stol i neka razgovara. HDZ-ov koalicijski partner HNS smiruje tenzije i miče fokus Milorada Pupovca. Jel mi stvarno mislimo da možemo zažmiriti na činjenicu I pomisliti da je Milorad Pupovac razlog tome što maskirani ljudi upadnu i prebiju građane Hrvatske zato što gledaju utakmicu. Ako mislite da je kriv Milorad Pupovac, onda imamo problem u društvu. Problem definitivno postoji i nije mali koliko gotovo premijer Plenković ne htio priznati. Za njega su odgovorni političari s jedne i druge strane, jer opću klimu netrpeljivosti u društvu najčešće stvaraju upravo oni sami. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Još uvijek nema nikakvih vijesti o eventualnom policijskom napretku u istrazi vezano za onaj najozbiljniji incident u Uzdolju pored Knina, no osumnjičenom 42-godišnjem MŠ iz Viškova, koji je uhićen u subotu zbog prijetnje i ozljeđivanja 70-godišnjeg Dobrivoja Arsića, na Riječkom županijskom sudu određen je istražni zatvor od 30 dana. Iz policijske uprave Primorsko-goranske oglasili su se i priopćenjem, kažu da s obzirom da se radi o državnom službeniku u kojoj radi Ravnateljstvu civilne zaštite MUP-a, sukladno zakonu o državnim službenicima, slijedi i udaljenje iz službe. Inače, MŠ je uhićen u subotu rano ujutro na graničnom prijelazu Rupa. Sumnja se da je prilikom sukoba oko parkiranog vozila oštećenom 70-godišnjem hrvatskom državljaninu zbog nacionalnog identiteta uputio ozbiljne prijetnje te ga tjelesno napao, uslijed čega je oštećeni lakše ozlijeđen. Osumnjičeni 42-godišnjak je sinoć predan pritvorskom nadzorniku. Osumnjičeni je državni službenik, djelatnik Ravnateljstva civilne zaštite i zbog počinjenja ovih djela će biti udaljen iz službe. Kakva sudbina čeka Hrvatsku narodnu stranku nakon raskola i okretanja leđa predizbornim koalicijskim partnerima? U Karlovcu je danima zasjedalo vodstvo HNS-a. Razloga za dugu raspravu je mnogo. Stranka mora pronaći najmanje loše rješenje za predsjedničke izbore, a čekaju ih i oni unutar stranački. Slučajno ili ne, međimurski župan Matija Posavec danas ponovno nije stao pred kamere sa Ivanom Vrdoljakom, iako je bio na sjednici. Ustrajavat ćemo na većim plaćama u znanosti i obrazovanju, a do svibnja održati unutar stranačke izbore. Dvije su, kažu, ključne odluke sa HNS-ovog team buildinga u Karlovcu. Što znači to ustrajavanje, pitanje sad? Opet neki ultimatum? Potpuno se iste situacije nalazimo, recimo, kao kod ministra bivšeg Lovre Kuščevića. I sada nemojte od nas praviti ljude koji nekog ucjenjuje. Mi sa argumentima pred vas, hrvatsku javnost, hrvatske učitelje, profesore, hrvatsku djecu i koalicijskih partnera izlazimo sa prijedlogom, sa punim argumentima i obrazloženjem da razgovaramo o tome. I to je sve što danas radimo. Analitičari ne dvoje mnogo. Iako se pokušavaju distancirati, HNS-u se ne izlazi iz ove vlade. Mislim da je HNS-u važnije da se priča i govori o tome da oni traže povećanje plaća. Vjerojatno će se u nekom trenutku barem djelomično to povećanje plaća i dogoditi, jer ni HDZ-u ne odgovara da u situaciji kad
dolazi izborna godina, imaju na početku školske godine štrajk u školskim klupama i onda će HNS to sebi pripisati kao zaslugu. Vrdoljak potvrđuje, neće se natjecati na izborima u vodstvu stranke, ali definitivno se predomislio, neće podržati Milanovića za predsjednika RH. Svi postojeći kandidati koji su očigledno otišli i previše lijevo i previše desno ne mogu dobiti podršku Hrvatske narodne stranke. Nije valjda Milanović otišao previše udesno? Sigurno nije otišao previše desno. Ako nije otišao previše desno, onda otišao previše lijevo, u skladu s onim što sam malo prije. To pitanje ili konstatacija? Dakle, ni leve, ni desne, iti ne. HNS će imati vlastito kandidate. No ko ima ambicija preuzeti stranku, a ko biti kandidat za predsjednika Hrvatske? Ja imam puno ambicija. Je li jedna od njih predsjednik HNS? Prije svega, imam i više još od toga. Hvala vam lijepa. Hvala. No što HNS može postići na predsjedničkim izborima? Uzimanjem postotka ili dva Milanoviću više mogu pomoći aktualnom koalicijskom partneru nego sebi. Pa dobro, mislim realno koliko gospodin Batinić može dobiti glasova na predsjedničkim izborima. Ja mislim ako će im kandidat biti neko ko nije dovoljno prepoznatljiv u javnosti, a Batinić je negdje na rubu prepoznatljivosti, naravno ne govorim za nas koji to pratimo svaki dan, nego za obične građane, mislim da je bolje onda stvarno da nemaju svog kandidata. Posavec bi mogao ostvariti nešto bolji rezultat, ali... Nemoguće je objasniti bilo kakvu političku konzistentnost ako ti je kandidat za predsjednika države osoba koja je žestoka opozicija onome što radiš u državi. S obzirom na sve što smo vidjeli oko HNS-a u proteklim mjesecima i godinama, ništa nije nemoguće. Ništa nije nemoguće. Ostalom, Vrdoljak je rekao na presici da neće podržati Milanovića, znači sutra bi ga mogu podržati nekim tweetom u 3 ujutro recimo. HNS pleše na dva kolosjeka, no pitanje je bi li Posavec riskirao da ulaskom u takvu unaprijed izgubljenu utakmicu ugrozi svoje izglede za preuzimanje stranke na proljeće iduće godine. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Nakon što su se struka i javnost šokirali zahtjevom osječke policije tamošnjem domu zdravlja da im dojavljuju podatke o pacijentima koji bi eventualno mogli postati teroristi, oglasili su se i iz tamošnje policijske uprave. Tvrde da su postupali po uputama iz zagrebačkog ravnateljstva. Tražilo se od njih stupanje u kontakt sa ustanovama i institucijama za liječenje osoba s duševnim smetnjama, a kako bi ih se senzibiliziralo na novu pojavnost radikalizacije osoba s duševnim smetnjama na području Unije, kažu u priopćenju. Priznaju međutim da je i prva policijska postaja Osijek, za razliku od ostalih policijskih postaja, široko tumačila zahtjev i kontaktirala i one medicinske ustanove za koje to nije traženo. Policija tvrdi da opisana preventivna aktivnost ne predstavlja nikakvu obavezu liječnika, niti da zadire u prava pacijenata. Liječnici međutim smatraju da od ove ideje naprosto treba odustati. Može donijeti samo loše. Mislim da je to jedna nespretnost. Mi u zdravstvu surađujemo dobro sa policijom. Onda gdje kratko trebamo surađivati, dakle onda baš kad trebamo surađivati, ta suradnja je dobra i ona treba biti takva. Pacijent koji ima bilo kakav problem sa rukom, sa nogom, sa glavom, sa emocijama, želi sa svojim liječnikom koga je izabrao o tome razgovarati vrlo povjerljivo, intimno. Svako od nas zna kad je bio bolestan kako je to jedno gadno stanje koje izaziva strah, gadne emocije. Prema tome ideja da neko ulazi u ambulantu, a zna da bi se u nekim njegovim smetnjama moglo govoriti na drugom mjestu, to nanosi veliku štetu jednom terapijskom postupku. Plenkovićev bratić Josip Makjanić ponovno dovodi premijera u neugodnu situaciju. Riječ je o čovjeku za kojeg se nedavno saznalo da je, unatoč tome što je kao državni službenik bio pravomoćno osuđen za primanje mita, dobio posao u Hrvatskim cestama. Portal Indeks sada je otkrio da Josip Makjanić zajedno sa bratom pokušava na sve načine poništiti ugovor o prodaji stana jednoj obitelji iz Beograda 80-ih godina. Iako obitelj posjeduje sve ugovore i potvrde o plaćanju poreza, Ustavni sud odlučio je zaustaviti provedbu pravomoćne odluke Županijskog suda iz Splita u korist 90-godišnje vlasnice. Ustavni sud zaključuje naime da bi eventualna provedba pravomoćne presude uzrokovalo štetu, pa ju je odgodio do rješenja ustavne tužbe koju je podnio premijerov bratić. 90-godišnja vlasnica rezignirano je za Indeks poručila da Makjanići čekaju da umre, a iz ureda premijera poručuju da je riječ o privatnom Makjanićevom problemu s kojim Plenković nema ništa. Inače, premijerov otac svjedočio je na sudu korist svog nećaka, ali je sud odlučio u korist vlasnice.
vlasnice stana. Danas je za N1 slučaj komentirao i predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović. Nadležno vijeće Ustavnog suda donijelo je na sjednici 31. siječnja 2019. rješenje o privremenoj odgodi ovrhe jer je ocijenilo da su ispunjene pretpostavke iz članka 67. Ustavnog zakona o Ustavnom sudu s obzirom da bi ovrha dosuđenog iznosa od više od 256.000 kuna plus zatezne kamate tekuće od 2004. godine te troškovi postupka podnositeljima s obzirom na njihova primanja prouzročila štetu koja bi se teško mogla popraviti, a odgoda nije suprotna javnom interesu niti bi se odgodom nekom nanijela veća šteta. Ustavnom sudu nisu poznati podaci da li je jedan od podnositelja ustavne tužbe premijerov rođak te da li je premijerov otac svjedočio u sudskom postupku. Niti su te okolnosti utjecale na donošenje navedene odluke, a neće utjecati ni na konačnu odluku Ustavnog suda u ovom predmetu. Napominjem da se radi o uobičajenom postupanju Ustavnog suda u sličnim slučajevima s obzirom da nadležna vijeća prosječno godišnje obustave 4-5 ovrha kad su zato ispunjene propisane pretpostavke. Ističem da obustava ovrhe ni na koji način ne prejudicira donošenje odluke o meritumu, odnosno o osnovanosti ustavne tužbe. Idemo u svijet. Lideri SAD-a, Njemačke, Japana, Francuske, Italije, Velike Britanije i Kanade u društvu predsjednika Europskog vijeća raspravljali su danas na samitu G7 o brojnim izazovima koji muče cijeli svijet. Koje su se poruke mogli danas čuti i hoće li biti kakvih iznenađenja, reći će nam Ivana Drgičević koja se uživo javlja iz francuskog Biarica. Ivana? Domago iznenađenja je svakako bilo poslije podne ovdje bez ikakve najave sletio šef iranske diplomacije Javid Zarif i stigao je ovdje, kako kaže, na margine samita, ne kao službeni gost G7. Naime, sinoć, koliko saznaju mediji, na večeri bilo je vrlo burno, domaćin samita Emmanuel Macron htio je u stvari na neki način pokazati koliko je predan pokušaju smirivanja strasti između prije svega Amerike i Irana oko nuklearnog sporazuma. Dakle, još nema nikakvih informacija je li Zarif razgovarao sa francuskim šefom diplomacije ovdje Le Drianom. Međutim, znamo kako je u petak bio u Elizejskoj palači i ondje na sastanku sa Emmanuelom Macronom rekao kako je Iran i dalje predan multilateralizmu. Donald Trump nije želio komentirati dolazak Zarifa ovdje. Usput je novinarima na putu prema hotelu samo kratko rekao no comment. Čini mi se da je zbog ove priče o Iranu negdje u zapečku ostala tema koja je danas bila i ključna, a to je tema nejednakosti u svijetu i suradnje zemalja članica G7 s afričkim državama. Puno novca dano je i za borbu protiv nejednakosti, prije svega rodne neravnopravnosti, a i za fond koji je namijenjen brojnim razvojnim pitanjima u Africi. Naravno, danas se kao ključna nametnula i tema međunarodne trgovine. Trump je imao i prvi bilateralni susret sa Borisom Johnsonom, kojim je dolazak ovdje u Biarritz na summit G7 bila i premijera na jednom međunarodnom summitu kao novog šefa britanske vlade. Pogledajmo priču. Idilična slika kraj svjetionika s pogledom na Biskajski zaljev, slika kakvu je u svijet želio poslati francuski predsjednik na početku samita G7, na koji se nadvila sjena brige o mogućoj globalnoj recesiji, kao i neslaganja lidera s američkim predsjednikom oko trgovinskog protekcionizma, klimatskih promjena i Irana. Upravo je potonja tema izazvala najviše zanimanja danas, jer u Biarritz je nenadano sletio iranski šef diplomacije Zarif. Macron je jutros ranije izjavio. Cette discussion sur l'Iran a dégagé deux lignes de force communes. Premièrement, aucun membre du G7 ne veut que l'Iran puisse jamais avoir l'arme nucléaire. Deuxièmement, tous les membres du G7 sont profondément attachés à la stabilité, la paix de la région et donc ne veulent pas engager des actions qui puissent nuire à celle-ci. Le G7 est un club informel. Il n'y a pas de mandat qui est donné dans le cadre du G7 formel à l'un ou à l'autre. Et donc, il y a des initiatives qui continueront d'être prises par les uns et les autres pour parvenir à ces deux objectifs. Američko izaslanstvo do 17 sati bez komentara. Trump je ranije rekao kako je njegov stav o Iranu poznat, te da svatko tko želi s Teheranom može razgovarati.
Njega ondje je više zanimalo kako da pošalje pozitivnu sliku o sebi i svojim, kaže, ekonomskim uspjesima. Iako analitičari upozoravaju da upravo zbog Trumpove politike svijetu prijeti recesija. Uspješan prvi bilateralni susret s Borisom Johnsonom, kaže, podržava Brexit i jedva čeka bilateralni trgovinski sporazum s Londonom. Može li usporiti oko Kine s obzirom na kritike kod kuće? Second thoughts, yes? Might as well. You have second thoughts about escalating the war with China? I have second thoughts about everything. A dok su poslijepodne trajale ključne sesije o nejednakosti i paktu G7 i Afrike, u Baskiji, poznatoj po ljutim paprikama, prve dame G7, kojim je visoko na agendi pitanje rodne ravnopravnosti, provele su se u pitoresnom selu Espele, uz domaće recepte, upravo na bazi crvene paprike. Ivana Dragičević, N1, Biarritz, Francuska. Vidjeli smo dakle kako je protekao prvi dan, on još nije gotov. Danas su ovdje stigli španjolski premijer, indijski premijer i predsjednik Čilea koji će sa liderima G7 razgovarati na večeri, a sutra ujutro dvije vrlo važne teme oko kojih se opet spore uglavnom Trump i ostatak ovog kluba. Prvo je pitanje klimatskih promjena, a drugo je pitanje digitalne ekonomije i pitanja oporezivanja velikih gigantskih tehnoloških divova poput Googlea, Facebooka, Amazona i ostalih. Toliko za sada iz Biarritza. Domagoj. Hvala ti, Ivana. S nestrpljenjem očekujemo tvoj sutrašnji izvještaj. Ivana Dragičević prati summit G7 u francuskom Biarritzu. Tisuće ljudi danas gase požar koji pustoši amazonsku prašumu dok raste i međunarodni pritisak na predsjednika Brazila Jaira Bolsonara da učini više kako bi obuzdao vatrenu stihiju. Nakon što su stotine novih požara izbile u Amazoniji, Bolsonaro je konačno odobrio mobilizaciju vojske. Do sada je 6 saveznih država tražilo vojnu pomoć, a za operaciju bez presedana na raspolaganju će biti više od 44.000 vojnika. Vojska je danas počela raspoređivati svoje snage. Prvih 700 vojnika stiglo je u grad Porto Velho. U međuvremenu dodatnu pomoć Brazilu ponudili su i Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija. Hongkonška policija uhitila je 29 prosvjednika kasno u subotu nakon što je prosvjed eskalirao i po mišljenju policije postao nasilan u 12. tjednu protuvladinih demonstracija. Prosvjednici su uhićeni nakon što su napravili barikade i bacali kamenje, boce s vodom i molotovljeve koktele, navodi hongkonška policija. Sukobi su se nastavili i nakon što su prosvjednici povukli se u stambenu četvrt, a policija je poslala više od 100 svojih pripadnika da raščiste okolno područje. Jučerašnji prosvjedi čista su suprotnost onima održanima prošlog vikenda kada je više od 1.700.000 ljudi mirno prosvjedovalo protiv vlasti. Masovni prosvjedi protiv zakonskog prijedloga o izručenju osumnjičenih u kontinentalnu Kinu počeli su 9. lipnja. Sjeverna Koreja ne prestaje sa testiranjem oružja. Sjevernokorejski diktator Kim Jong-un nadgledao je testiranje super velikog višestrukog raketnog bacača, kako je predstavljeno oružje, nakon što je ta država jučer ispalila dvije balističke rakete kratkog dometa u more kod svoje istočne obale. Analitičari kažu kako se čini da je to najmanje četvrti novi raketni sustav koji je Pyongyang pokazao otkako je pregovarački proces zaustavljen nakon neuspješnog drugog samita američkog predsjednika Donalda Trumpa i Kima u Hanoju u veljači. Kim je rekao da mladi znanstvenici koji obećavaju stoje iza novog raketnog sustava, te da su oni dragocjeno blago zemlje. Niz raketnih pokusa smatra se odgovorom na nedavne američko-južnokorejske vojne vježbe koje je Pyongyang nazvao probom za invaziju na Sjevernu Koreju. Dva pirotehničara poginula su jutros u teškoj nesreći koja se dogodila u Bosni i Hercegovini na području Kupresa. Iz Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini izvijestili su da je do nesreće došlo na Donjem Malovanu iza 8 sati. U Bosni i Hercegovini do sada je na poslovima razminiranja stradalo 123 pirotehničara, od čega 47 smrtno. Jutros iza 8 časova na području Donjeg Malovana, općina Kupres, desila je se deminerska nesreća gdje su dvojica deminera
smrtno stradali i jedan je lakše ozlijeđen koji je transportovan u najbliži medicinski centar. Demineri su nastradali od protipješadijske mine PMR-3 i mina je tako koliko imamo informacije prve na čišćenju oko pronađene mine je desila SNS. I za kraj vremenska prognoza koju danas priprema Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Sjeverozapad, unutrašnjosti i dalmatinsko zaobalje i sutra bi se mogli naći na udaru pljuskova i grmljavine. Na lokalne nestabilnosti upozorava i Meteo Alarm, sustav koji nas informira upravo o ekstremnim vremenskim prilikama. Prolomi oblaka već su danima česta pojava jer nam po visini pritječe vlažan i nestabilan zrak. U noći bi posvuda trebalo biti suho, iako će na sjevernom Jadranu i u unutrašnjosti biti umjereno do pretežno oblačno. Oblaci će na većem dijelu obale ipak biti rijetka pojava. Sutra će na Jadranu biti sunčano, osobito u Dalmaciji, gdje eventualno u zaobalju može prolazno pljusnuti i zagrmjeti. Lokalne nestabilnosti mnogo su izglednije na kopnu i to većinom u sjeverozapadnim predjelima poslijepodne, dok će prije podne biti i sunca i oblaka što vrijedi i za sjeverni Jadran. Sjevernije na moru još noćas i jutro treba računati na buru koju će kasnije tijekom dana zamijeniti sjeverozapadnjak i jugozapadnjak slabog do umjerenog intenziteta. Većinom slab bit će sutra vjetar u unutrašnjosti. Kako strujanje definira temperaturu, one će u noći i jutro biti uglavnom u rasponu 14 do 18 na kopnu, više duž obale, pretežno od 21 do 24. Sutra će broj stupnjeva biti uglavnom od 27 do 32, malo više eventualno u Dalmaciji. I u nastavku tjedna najvruće će biti na jugu, gdje će biti pretežno vedro, drugdje izglednija mala do umjerena na oblaka, čak i pojačana u zaleđu Rijeke i u Goriju, gdje će česta pojava biti pljuskovi s grmljavinom. Lokalne nestabilnosti malo će ublažiti vrućinu u unutrašnjosti, ali će temperature i dalje biti iznad prosječno visoke za ovo doba godine. I bilo je to sve u ovom dnevniku. Ponovno smo zajedno u 22 sata. Do tada sve najvažnije informacije u svakom trenutku potražite na našoj web stranici ili na našoj aplikaciji za vaše pametne telefone. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!